Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Indeks. Večeras otkrivamo kako napreduju radovi na dogradnji studentskog doma u Puli. Fakultet ekonomije i turizma potpisuje prošlog tjedna sporazum o suradnji Senka Istrom 1961, a vodimo vas i na grupu za grčke narodne plesove koja se održava u sportskoj dvorani sveučilišta. Ostanite s nama. Klara je studentica treće godine japanskog jezika i kulture pri sveučilištu Jurja Dobrile u Puli. Obzirom da je u Pulu stigla iz okolice Varaždina, već je 3 godine smještena u studentskom domu. Mi trenutno imamo kao mini zajednicu, znači da 2 sobe, znači koje dijele po 2 osobe u sobi, dijelimo malu kuhinicu i onda svaki ima svoju kupaonu, što je po meni izvrsno i više nego što trebamo. Što se mojeg iskustva tiče, jako dobro, znači imamo mogućnosti da iznajmimo jednu prostoriju, znači možemo imati razna organiziranja, partije, znači već smo imali nekoliko partija, što je vrlo, vrlo pogodno za nas i lijepo i sve u blizini i studenti su vrlo koliko sam imam iskustva, su vrlo dobri. Sve, okay. U studentskom domu koji je otvoren 2015. godine trenutno je smješteno 136 studenata. No vratimo se prvo malo u povijest. Puljani će znati, to je objekat uho grla nosa gdje smo krajnike vadili, išli na one preglede, a inače objekt izgrađen 1900. Dakle, gospodin koji se zove Domenico Fanganel je zaradio velike ozbiljne novce u trenutku kad je Pula jako napredovala, znači za vrijeme vojne Austro-Ugarske. I to posebno opskrbljujući vojsku i prekomorska putovanja mornarice. I ja ću sebi protumačiti na način da je osjetio neku grižnju savjesti, novce zaradio na ratovima, ću reći, i odlučio je dati 60.000 kruna pokloniti posthumno, dakle kad umre, 60.000 kruna, da bi dobili dojam koja je to veličina, prosječna mjesečna plaća bila 100 kruna. Znači, to je 50 godina si morao raditi za te novce i s tim novcima je 1900. godine napravljena zgrada koja je bila prvi dom za stare i nemoćne. Nakon toga zgrada je mijenjala namjenu, a danas je dom za studente. Nekakav krug se zatvorio, dakle, doma za stare i nemoćne osobe do doma za studente. Mi smo taj objekt prilagodili, unutra je trenutno smješteno 136 studentica i studenata i imamo mjesta za 8 gostujućih profesora. Sve su sobe dvokrevetne, svaka soba unutra naravno ima i sanitarni čvor, znači na 2 osobe sanitarni čvor i kupaonica. Imaju televizore, imaju frižidere u sobama, imaju kuhinje, imaju fitness dvoranu, multimedijalnu dvoranu, praonicu rublja, sušionicu rublja, tulumarnicu, informatičku učionicu, da li sam još nešto zaboravio, sve imaju. Dakle, u sobu, odnosno u dom i u sobe se ulazi sa karticama. Imamo i 2 klavira, jer imamo velik broj studenata muzičke akademije koji vježbaju, ali ne samo muzičke akademije, nego i odgojnih znanosti gdje uče osnove glazbenog odgoja. Tako da se često u domu svira, pjeva i imamo određen broj stranih studenata koji daje posebnu dražu ovom domu. To su studenti iz Erasmusa, trenutno ih ima iz Turske, Španjolske, Italije i mislim da je, jer se mijenjaju često, njih 6 je, dakle 6 je trenutno u domu. Oni daju posebnu priču domu, jer se čuju ti neobični jezici. A kako imamo još i profesore koji predaju japanski i kineski, onda se tu čuju strašna kakofonija različitih jezika. Jako, jako posebno raditi u domu. Obzirom da se studijski programi na sveučilištu Jurja Dobrile u Puli svake godine šire, a broj studenata raste, smješteni kapaciteti nisu dostatni za sve one kojima je smještaj potreban. Zato su sveučilište i studentski centar prijavili projekt proširenja infrastrukture studentskih smještajnih kapaciteta za dobivanje europskih sredstava. 6 mjeseci je sveučilište organiziralo jedan tim koji je radio na prijavljivanju potreba i dobili smo 58.403.000 kuna za nove kapacitete. Novi kapaciteti su prvenstveno namijenjeni studentima u takozvanom nepovoljnom položaju. Dakle, radi se studentima u nepovoljnom ekonomsko-socijalnom, studentima invalidima, dakle onima kojima treba pomoć za studiranje. Dakle, dobili smo tih 58 miliona, što će nam omogućiti da napravimo 2 nova paviljona. Ovo će biti, dakle, uho grlo nosa će biti paviljon 1, imat ćemo paviljon 2 i 3. U paviljon 2 ćemo u 97 soba smjestiti 194 studenta, a paviljon 3 će biti nešto manji, on će imati 27 soba i 54 studenta, što znači da ćemo dobiti 248 novih ležaja
I doći ćemo sve zajedno do iznosa, do brojke od 392 ležaja za studente, što će biti više nego dovoljno prema nekim standardima, ne hrvatskim nego i europskim standardima. Međutim, osim kreveta, odnosno osim soba za studente, mi trenutno 147 studenta i studentice koji su kod privatnika sufinanciramo sa 200 kuna mjesečno. Što znači, prvi 147 koji donesu ugovor da su smješteni kod privatnika dobiju pomoć od 200 kuna na svoj račun jednom mjesečno. Evo, tako da i na taj način pomažemo, osim dakle, tih 400-tinjak kreveta, još nekih 150, izdvajamo, to je 550 studenta koji ili smještamo ili financijski pomažemo. Za nadogradnju studentskog doma europskim će se sredstvima tako pokriti čak 85% investicije putem Europskog fonda za regionalni razvoj, dok će ostatak, odnosno 15% troškova, podmiriti nadležno ministarstvo. Upravo je u toku natječaj, javni poziv za odabir izvođača radova, on traje, zainteresirana javnost pita, pa im onda mi objašnjavamo što smo to htjeli reći u natječajnoj dokumentaciji i 6.2. otvaramo pristigle ponude. Dakle, predviđeno je u pozivu da 12 mjeseci traje izgradnja i opremanje objekta. Ja sad neću reći kad ćemo završiti, probajte vi izračunati jer će me optužiti da sam rekao nikad ne možemo predvidjeti. Dakle, jedino što nas plaši je neka žalba, tužba ili tako nešto. Međutim, 12 mjeseci prema svim standardima sasvim dovoljno da dobijemo 248 novih kreveta, što znači da bi u onoj akademskoj godini, jer ćemo ih upisati ipak u akademskoj godini, znači za godinu dana, nešto više od godinu dana, 15 mjeseci mi bi trebali imati novu generaciju studenata, to će nama biti peta generacija, jer ovdje već imamo četvrtu studentskom domu, useljenu u dom. Jedva čekamo taj trenutak jer ćemo onda omogućiti studentima baš u nepovoljnom položaju da jednostavnije, da pristupačnije bude visoko obrazovanje na način da smo mi sredstva kroz natječaj dobili iz razloga što smo predvidjeli da ćemo smještaj u dom koštati studente 400 i 500 kuna. Znači mjesečno će biti 400 kuna smještaj u dvokrevetne sobe sa televizorima, airconditionima, sa sve što im treba. Dakle, uvijek idemo na dvokrevetne sobe sa sanitarnim čvorom i svom opremom unutra, a posebno pažnju smo posvetili studentima i invalidima. Dakle, i ovaj dom je trenutno kompletno prilagođen invalidima, od traka za slijepe, i imamo određen broj kapaciteta jednokrevetnih soba za invalide. To će biti naravno i u novim paviljonima. Osim dva paviljona i kreveta, mi gradimo još jedan novi restoran. Pokazali su se da studenti jako vole našu kuhinju, znači jedu puno, što smo jako sretni, jer dok oni jedu, jedemo i mi, što kaže jedan moj kuhar. Tako da ćemo otvoriti još jedan restoran preko puta postojećeg, znači ravno će biti 15 metara od jednog restorana do drugog, gdje će biti restoran koji će raditi čitav dan njima na raspolaganju. Osim toga, tu će biti i prostori za zabavu, nova teretana, nova multimedijalna učionice, prostori za učenje, garaža u kojoj će biti punionica za električne bicikle, automobile, šta sam još propustio. Mislim da je to sve na neki način, i onda ćemo između tih paviljona napraviti jedan studentski trg na kojem će biti klupe za punjenje električnih mobitela, gdje će biti jedan mali amfiteatar za koncerte i ostale zabave, tako da ćemo imati prostor gdje će se oni susretati. Što znači da bi mi za godinu i nešto mogli imati non stop, znači 24 sata, 400 studenta koji borave ovdje, jedno pravo studentsko naselje u centru grada. Mi smo stvarno u centru grada, do faksa im je mislim da manje od 100 koraka ima do fakulteta, restoran im je u prizemlju, tako da u papućama mogu doći na doručak, ručak ili večeru. Tako da mislim da ćemo napraviti jedan veliki, veliki korak, u stvari pratiti ono što se na sveučilištu zbiva. A mnogi od naših sugrađana i sugrađanki nekih ne znaju da mi na fakultetu, na sveučilištu u Puli imamo trenutno 8 fakulteta. Očekujemo 9. medicinu. Nevjerovatno sveučilište tako brzo raste da i mi pokušavamo trčati za njima, ostvarujući, ja bi to nazvao, one logističke pretpostavke, dakle smještaj, hrana i da mogu raditi i da se mogu zabavljati. Taj dio je još uvijek izvan žiže naših interesa, jer moramo prvo riješiti da imaju krevete i sve, ali svakako ćemo se jako, nakon što završimo taj projekt, posvetiti onome što oni zovu slobodno vrijeme studenata. A to je sport, izložbe kulture, druženja i sve ono ostalo što im. I sada mi financiramo sve moguće studentske programe, ali pokušali bi mi, kao što nam je ovdje zadatak, napraviti logističke pretpostavke da se to može desiti. Igralište, ako bude sreće, igralište nije problem. Nekako sportsku dvoranu jako bi nam trebala za studente, ali ne samo studente ovoga grada. Građevinski radovi trebali bi početi na proljeće, te su ispunjeni konzervatorski uvjeti da se čitavo područje prije toga arheološki istraži i dokumentira.
Važnost ove investicije potvrđuje i činjenica kako velika većina studenata na sveučilištu Jurja Dobrile nije iz Pule. Zadnji podaci govore da u svom gradu studira samo 25% studenata. Više od 50% studenata nije iz Istre, odnosno više od 75% studenata nije iz Pule. Najveći broj studenata nam dolazi iz Slavonije, Međimurja, Dalmacije, ali ima ih iz Istre. Ima ih iz Istre, ali jako, jako interesantno, jer imamo specifične studije koje privlače studente iz čitave Hrvatske, a i lijepo je studirati u Puli, priznat. Mislim, doći iz nekih grada, neću sad nikoga prozivati neki grad, ali doći u Pulu studirati, posebno u trenutku kad se i kampus razvija, dakle, stvaraju se pretpostavke da studiranje nije toliko skupo, studiranje je skupo. Međutim, ukoliko mi uspijemo kad napravimo, dakle ukoliko uspijemo kad napravimo nove kapacitete, kad se student smjesti za 400 kuna i kad može za par stotina kuna riješiti problem prehrane, jer student plaća 6,5 kuna ručak. Jednostavno izračunati koliko troškova, ako je neko skroman. I uz to, ako koristi ono što i mi nudimo, a to je rad preko student servisa, dakle prvi ulazak na tržište rada gdje se može jako lijepo zaraditi, mislim da više studiranje, ono nekad su govorili da je luksuz, mislim manje, to i dalje košta, međutim time ćemo omogućiti da naše sveučilište bude i neke komparativne prednosti koje mnoga druga sveučilišta nemaju. To je jedno lijepo, predivno butik sveučilište koje se razvija, paletu ove studija raširi toliko da je nemoguće ni zamisliti gdje je kraj ovog razvoja. Tako će realizacijom projekta proširenja studentskih kapaciteta, kao i stalnim širenjem studijskih programa na sveučilištu, Pula napraviti još jedan veliki korak prema pravom studentskom gradu. Kad već govorimo o nadogradnji studentskog doma, dodajmo i kako su se na planiranom mjestu, pred austrijskom tvrđavom Svetog Mihovila, posljednjih mjeseci odvijali arheološki radovi. Prikupljeni podaci u najmanju su ruku interesantni. Istraživanja je provodila ekipa arheologa sveučilišta Jurja Dobrile u Puli, odnosno Centra za interdisciplinarna arheološka istraživanja krajolika Filozofskog fakulteta. Paviljon 2 studentskog centra dešavat će se na prostoru gdje se nalazi tvrđava Svetog Mihovila i na brdu Svetog Mihovila, gdje imamo povijesne izvore, ali i materijalne ostatke da se tu nalazila nekakve građevine konkretno crkve i samostan. I zato smo po nalogu konzervatora i potpisali ugovor sa konzervatorima, ali naravno i sa studentskim centrom, da bismo izvršili arheološka istraživanja. Ta arheološka istraživanja trebala su biti samo ispitivanje terena, no na kraju smo ipak otkrili i definirali jedno prilično važno groblje koje se tu nalazilo u sklopu samostana Svetog Mihovila, kojeg istražujemo tijekom 2018. i sada 2019. nastavljamo već u drugom mjesecu, završavamo, čini nam se, sa tim istraživanjima. Groblje je vrlo bitno jer je to srednjovjekovno groblje i govori nam jako puno o povijesti Pule. Povijesti Pule koja se dešavala izvan gradskih zidina, jer je ovo brdo Svetog Mihovila nekoliko stotina metara udaljeno od samog centra grada, odnosno od stare jezgre stare Pule i antičkih, kasnoantičkih srednjovjekovnih zidina. Groblje je prilično definirano u tom segmentu što moramo istražiti onaj prostor gdje će biti zgrada studentskog centra, a dalo nam je do sada oko 40 grobova. Zapravo možemo reći konkretno da su to grobnice, jer nemamo uopće pojedinačnih grobova, već su to velike masovne grobnice koje nam govore o jednom vrlo dramatičnom periodu grada Pule, trekom srednjeg vijeka. Tako da su grobnice sve inhumacija bez ikakvih arheoloških priloga, odnosno priloga pokojnika. To su ljudi koji su bili pokopani vrlo u nekakvom vrlo brzom i intenzivnom razdoblju, kad je sigurno vladala nekakva bolest ili bolesti koje su sigurno pokosili veliki broj ljudi samog grada Pule. Dodajmo još i kako je prema predaji početkom 14. stoljeća na ovom mjestu boravio Dante Alighieri. Iako taj podatak nije povijesno dokumentiran, vjeruje se da je veliki firentinski pjesnik koji je preminuo u Raveni 1321. godine bio u Puli, te je viziju zlokobnih ostataka rimskih nekropola sa stotinama sarkofaga iskoristio u pjevanju Pakla.
Na Fakultetu ekonomije i turizma pri Sveučilištu Jurja Dobrile u Puli proteklog je tjedna ostvarena nova suradnja. Svečano je potpisan sporazum Senka Istrom 1961. Suradnja je započela na inicijativu nogometnog kluba, a ostvarena je zahvaljujući bivšem studentu fakulteta Fabiju Iviniću, koji se nakon diplome zaposlio u pulskom prvoligašu. Prijedlog je bio da se povežemo u smislu prije svega da potičemo mlade studente na bavljenje sportom, da povežemo se jače u smislu i jače uključivanja studente na utakmice, popularizacije nogometa generalno, ali i omogućavanja obavljanja stručne prakse u NK Istri. Stručna praksa, iz područja marketinga, iz područja menadžmenta i ostalih polja, područja unutar ekonomije koje se pokrivaju. Usporedno s time, nekako nam se logički nametnula i mogućnost suradnje, budući da vlasnik NK Istri raspolaže sa značajnim ljudskim kapitalom, sa stručnjacima koji uistinu pokrivaju respektabilna područja, tako da očekujemo njihova gostovanja na našoj nastavi, gostovanja vezana za predavanja iz područja prvenstveno sportskog menadžmenta i ostalih tema koje pokrivaju. S druge strane, Fakultet ekonomije i turizma, sa 48 nastavnika, NK Istri također može ponuditi sadržaj, može ponuditi organizaciju radionica, istraživanja iz pojedinih područja, kao i neke druge usluge koje se budu zatražile tijekom trajanja sporazuma. Zadovoljstvo ostvarenom suradnjom izrazili su i predstavnici NK Istre. Njihova je misija, kažu, podržati mlade talente ne samo na sportskom terenu, već i u poslovnom svijetu. Za nas je bitno da uspostavimo dobar odnos sa lokalnom zajednicom i stanovništvom u kojem djelujemo. Započet ćemo razvojem programa koji bi studentima ovog fakulteta omogućio stažiranje u našem klubu. Na taj će se način studenti moći upoznati sa menadžmentom u nogometu, ostvariti vrijedne suradnje te profesionalno rasti. Povodom početka suradnje, dekanu Zenzeroviću uručen je i dres NK Istre sa godinom osnivanja Više ekonomske škole dr. Mijo Mirković, prve visokoškolske ustanove za obrazovanje ekonomista u Hrvatskoj izvan Zagreba. Jučer je na Filozofskom fakultetu održano javno predavanje o završnom razdoblju hrvatske nacionalne integracije i stvaranju suvremene hrvatske države, profesora Nevija Šetića. Cilj mi je pokazati da postoji jedan model, jedan teoretski pristup koji može jednostavnim riječima sažeto objasniti taj dugi put prema ostvarenju suvremene hrvatske nacije i države. Nacionalni integracijski proces je vodio prema samostalnoj državi, jer transformacija feudalnog u građansko društvo išla k tome da svi oni identiteti, oni narodi koji su se mogli identificirati i pokazati na nekom prostoru, oni su težili ka vlastitoj državi. I to je bio izlaz iz feudalnog prema građanskom modernom društvu. Taj je put za hrvatsku stvarnost bio dug, trajao je od početka 19. završio krajem 20. stoljeća. Nije to, ističe Šetić, slučaj samo kod Hrvata, već se povezuje i sa Česima, Slovacima, Estoncima i drugim narodima. Povod predavanju drugo je izdanje monografije Ostvarenje suvremene hrvatske države, objavljeno 2017. godine, kao i prošlogodišnji engleski prijevod. Prvo sam htio i kolegama danas pokazati da je humanistička stvarnost i humanistička znanost nužno danas kada imamo samostalnu i suverenu državu, jednakopravnu članicu Europske unije, da je potrebno predstavljati takve knjige, takvu stvarnost i na stranom jeziku kako bi nas svijet upoznao, Europa upoznala, zato jer humanističke znanosti nisu svima interesantne kao i prirodne i neke druge znanosti, jer one su usko vezane uz nacionalnu stvarnost. Predavanje je organizirano kao redovita mjesečna tribina Odsjeka za povijest. Jeste li znali da Grčka broji preko 4000 tradicionalnih plesova? Neki su plesovi poznati i izvan grčkih granica i dovedeni su u mnoge krajeve svijeta zahvaljujući ogromnoj grčkoj dijaspori. Odnedavno priliku za učenje i plesanje grčkih narodnih plesova imaju i studenti Pulskog sveučilišta. Evo, ja sam došao na ideju, pošto sam dugo godina studirao u Hanoveru, u Njemačkoj, i tamo sam slučajno došao do mogućnosti plesati grčke plesove. Tamo ima momentalno čak i dvije grupe.
za grčke plesove koji se plešu na tradicionalan način. I znači, počelo je onako više kao nekakva zabava, onda mi je to preraslo jednu veliku ljubav, jedan hobi s kojim se jako rado bavim. I tako sam došao onda na ideju da bi možda bilo zgodno tako nešto napraviti i ovdje. Znači, nešto u svrhu zabave i rekreacije za studente i djelatnike sveučilišta. Tako svakog petka u sportskoj dvorani na Filozofskom fakultetu u Puli od 15 do 17 sati svi zainteresirani mogu učiti razne grčke plesove. Znači, 2 sata traje, pošto smo počeli to tek u 11. mjesecu, počeli smo onako malo od lakših plesova, pa onda pokušavamo lagano onako malo kompliciranije. Znači, plešemo ih na tradicionalan način, kao što sam već rekao, to nisu nikakve koreografije, i plešemo plesove iz svih grčkih regija, znači Egejski otoci, Kreta, Trakija, Makedonija, Epirus, Pontos, znači regija na Crnom moru koja nije u sastavu Grčke. I to bi bilo u biti to od regija, znači počinjemo onako nekakvim laganim plesovima i onda se uhodavamo. U principu nije to niti kao nikakav tečaj, nego naprosto onako više spontano. Znači, ja pokažem neke korake i onda plešemo taj konkretni ples kojeg sam izabrao. Plesovi se razlikuju od regije do regije, a osnovne korake nije teško savladati. Grčki plesovi, ističe Gorup, imaju mnogo poveznica i sa hrvatskim plesovima. To su isto dosta često kola koja imaju isto nekakve slične, onako tipične korake. Ali ono što me posebno privuklo, recimo, mnogi kažu da su recimo plesovi sa otoka Krete i plesovi s Epirusa nekako kolijevka tog grčkog plesa. Pa je sigurno ostalo nešto i antičko svemu tome, znači ta nekakav osjećaj izvornosti, ja bih se čak usudio reći. I sami smo se uvjerili da korake nije teško pohvatati. Nakon kratkog uvježbavanja zaplesali smo pleso mal iz regije Pontos. Oni koji bi se htjeli zabaviti, plesati i pritom upoznati novu kulturu, to mogu učiniti svakog petka od 15 do 17 sati u dvorani sveučilišta. Doplesali smo do kraja još jednog indeksa. Budite s nama i sljedećeg utorka. Do tada, srdačan pozdrav!